Churchillom koji je, dao to moje mišljenje, isto povjesničar, ono, u nizu događaja u stvari imao prenaglašen mentalitet schoolboya, dakle, dječaka i da nije bilo britanskih generala, ko zna kako bi stvari išle dalje. Međutim, da bi on bio izvan Velike Britanije, on je morao putovati tjednima, dakle, i vidio je cijeli svijet kao Veliku Britaniju. Tome je problem sa Churchillom. Samo to je imperialna politika. Da razgraničimo jedan detalj. A kad je dolazio u Bosnu i Hrvatsku, to je vidio kao budući dio utjecajima kapitalne. Da razgraničimo samo jedan detalj. Dakle, govoriti o cjelokupnoj djelatnosti jednog od najvećih državnika 20. stoljeća, kao što je bio Winston Churchill, trebalo bi nam 10 ovakvih preskonferencija. Ovdje je bila, dakle, jedno moje podsjećanje na njegovu izjavu, pa sam je u tom kontekstu ispomenuo. Da ne bude nikakvih nesporazuma. Svezam se, mislim, ono, ako nešto Bosna nikad nije ostalo, to je smisao za puno. Danas nisam potpuno pobacio. Imaš pitanja?